Srdačan pozdrav! U ovom kratkom videu govorit ću vam na temu Isus naša sudbina. Zašto? Zato što Novi Zavjet, pogotovo spisi apostola Pavla, daju fascinantne izjave o povezanosti kršćana s Kristom. Pavao zapisuje da su istinski kršćani razapeti s Kristom, umrli s Kristom, pokopani s Kristom, oživljeni s Kristom, uskrsnuli s Kristom, postavljeni na nebesima s Kristom i žive novi život s Kristom. Naravno, sve je to u duhovnom smislu, nešto što se događa našem unutarnjem biću, ali je stvarno. Ovo sve nalazimo u 3 teksta u Novom Zavjetu, pa molim vas obratite pažnju koliko puta se ponavlja izraz s Kristom ili s njim. Čitam iz suvremenog hrvatskog prijevoda, prvi tekst je u Rimljanima 6. poglavlje. Kaže Pavao: zar ne znate da smo mi, koji smo se krstili u Krista Isusa, po krštenju sudjelovali u njegovoj smrti? Krštenjem smo zajedno s njim ukopani u smrt, da bismo mogli živjeti novim životom, kao što je i Krist ustao iz smrti po slavnoj snazi svoga Oca. Budući da smo ujedinjeni s njim u njegovoj smrti, bit ćemo ujedinjeni s njim i u njegovom uskrsnuću. Znamo da je naša stara narav razapeta na križu s Kristom, kako bi naša grešnost bila uništena. Ako smo umrli s Kristom, vjerujemo da ćemo i živjeti s njim. Sljedeći tekst nalazi se u poslanici Efežanima, 2. poglavlje. Pavao piše ovako: no Bog je pun milosti i velika je njegova ljubav prema nama. Dok smo još bili duhovno mrtvi zbog svojih prijestupa, on nas je oživio zajedno s Kristom. Spašeni ste Božjom milošću. On je nas koji smo u Kristu podigao s Kristom i postavio nas zajedno s njim na prijestolje u nebeskom kraljevstvu. Tako da bi svojom dobrotom prema nama u Kristu pokazao za sva buduća vremena veliko bogatstvo svoje milosti. Mi smo Božje djelo, stvoreni u Kristu Isusu da činimo dobra djela koja je Bog unaprijed pripremio da ih činimo kroz život. Pitanje: kako završava sudbina Kristovih sljedbenika? Pogodili ste, s Kristom. Čitam iz prve poslanice Korinčanima, 15. poglavlje pri kraju. Svi koji pripadaju zemlji oblikovani su prema prvom čovjeku koji je napravljen od zemaljskog praha, dakle prema Adamu. A oni koji pripadaju nebu oblikovani su po nebeskom čovjeku, dakle Kristu. Kao što smo slični ovom čovjeku od zemaljskog praha, tako ćemo biti slični i nebeskom čovjeku. Slušajte, govorim vam tajnu, nećemo svi umrijeti, ali ćemo svi biti promijenjeni u jednom trenutku, u tren oka, na zadnji zvuk trube za svršetak svijeta. Oglasit će se truba i mrtvi će vjernici uskrsnuti nepropadljivi, a mi koji živimo bit ćemo preobraženi. Kad se naše propadljivo tijelo odjene u nepropadljivost, a naše smrtno tijelo u besmrtnost, tada će se ostvariti što piše u Svetom pismu: pobjeda je progutala smrt. Dakle, sve što se dogodilo Kristu, dogodilo se i nama, našem unutarnjem biću, a na kraju će nam se dogoditi i tjelesno uskrsnuće poput Kristovog. Zato ne trebaju nam razne religije ili ljudska nagađanja što će biti, jer imamo konkretna Božja obećanja, zapisana u Novom Zavjetu. Naša je sudbina kristalno jasno određena u Novom Zavjetu i u potpunosti je povezana uz Isusa Krista. Da ponovimo: razapeti s Kristom, umrli s Kristom, pokopani s Kristom, oživljeni s Kristom, uskrsli s Kristom, postavljeni na nebesima s Kristom i živimo novi život zajedno s Kristom. A kad se Krist vrati, imamo obećanje da će uskrsnuti i naša tijela poput njegovog, besmrtna i nepropadljiva, poput Kristovog uskrslog nebeskog tijela.
Ako vjeruješ, ako si se krstio, ako slijediš njega, onda si blisko povezan s Kristom i on je tvoja vječna sudbina. Molim vas, provjerite ove tekstove sami za sebe u Bibliji i neka vam Duh Sveti otkrije ove fascinantne Božje istine.